U toku je emisije pitanja gledalaca večernji voditelj bio je Milan Milošević. Gledaoci su ove večeri se naoštrili kako bi totalno skinuli maske učesnicima elite. Pitanje prvo je bilo za Stanislava. Po čemu si shvatio da se Mio razočarala jer si ti u odnosu sa Majom? Pitao je Milan. Videla sam na debati da je vidjela da je gotovo sve sa nama i kad sam ušao sa Majom u vezu počeli su odmah da se ljube i malo je popustila prema ša, rekao je Stanislav. Mi ona je mislila da je on i dalje zaljubljen u nju, pa se sad razočarala. Zato je ona sad popustila, jer je izgubila svaku nadu. Da su Lakić i majčice postavili njih ranije u izolaciju, bila bi drugačija situacija. Totalno bi bio drugačiji odnos između nas. Ovako će zauvek ostati nedoumica šta bi bilo, kad bi bilo. Totalno su odnosi nerazjašnjeni, rekao je Đedović a ostaje da vidimo da li će se nešto desiti između Anite i Stanislava ili je ta priča za završena. Obzirom da je Maja zauzela svoje mesto pored Stanislava dok je on ušao u belu kuću.